Hvala poštovani potpredsjedniče, kolegice i kolege. U 2020. godini vladajući su stalno spominjali 24 milijarde eura koje smo ispregovarali usred nezapamćene krize, naravno ne spominjujući ogroman pad BDP-a koji je doveo do toga da RH ima mogućnost za povući ta sredstva. I upravo tu je ključna riječ, na raspolaganje. Naime, svo to vrijeme stvorio se dojam kao da će sutra ti novci pasti s neba u državni proračun, a da ćemo mi s njima raspolagati, a jasno je da te novce, ako ih želimo, moramo odraditi puno dobrog posla, a to uključuje dobru operativnost i koordinirano djelovanje. Međutim, kako sada stvari stoje, situacija je katastrofalna. Naime, Hrvatska je zatražila produljenje roka od godinu dana do lipnja 2023. godine kako bi iskoristila sredstva iz Fonda solidarnosti, što je gotovo pa presedan. I Europska komisija je izašla u susret tom zahtjevu. I danas možemo ponosno reći da smo ugovorili samo 4% od 750 milijuna eura. Sramotno mali iznos i ako nastavimo ovim tempom doći ćemo do jednog fijaska sljedeće godine. I daje se zaključiti kako se stvara trend nekoordiniranog rada, lošeg funkcioniranja sustava i ignoriranja mogućnosti koje pružaju sredstva Europske unije. Ako se vratimo malo unatrag, Hrvatska je imala priliku sudjelovati u provedbi projekata u pretpristupnim fondovima, također sudjelovali smo u prošlom razdoblju 2014.-2020. kao punopravna članica Europske unije i imali smo pristup strukturnim fondovima i programima Europske unije. A sad naglašavam, zbog nepovoljnih viših sila na gospodarstvo imamo mogućnost korištenja sredstava iz puno više izvora. Europa nam je možda tolerirala prošlogodišnje razdoblje kao početnicima u kojem smo povukli samo 65% sredstava, te za potrošiti sva ta sredstva imamo rok do kraja sljedeće godine, odnosno još godinu i pol dana. Činjenica je kako još uvijek nemamo operativne programe, a u ovom razdoblju ih je čak 3, konkurentnost i kohezija, učinkoviti ljudski potencijali, integrirani teritorijalni program. I kako bez njih neće biti ni natječaja, a niti financiranja projekata. I prilično obeshrabruje, jer opet ćemo u zadnji čas i navrat nanos iskorištavati sve što se može, a to nikako nije dobro. Ono što moramo imati je stabilnost, nagrađivati izvrsnost, vjerovati ljudima, posebice poduzetnicima koji su pokretači razvoja i ulaganja u gospodarstvo, jer na taj način omogućit ćemo ulaganje u ceste, vrtiće, škole i sve ono što doprinosi kvaliteti života. A na fondove bi trebalo gledati kao na dodanu vrijednost i to bi trebala biti potvrda sigurne i stabilne države. Jer Europa je dala jasan smjer, zeleni plan, digitalna Europa. Hrvatska je izradila nacionalnu strategiju, ali očito bez jasnog plana kako ćemo te ciljeve ostvariti. Jer ako nam je struktura vladajućih nestabilna, a promjene ministra češće od kiše u Londonu, postavlja se pitanje kako će funkcionirati kapaciteti zaduženi za pripremu projekata. Pripremamo održive projekte, a nismo održivi. Pripremamo natječaje za digitalizaciju, a procesi su nam duži nego u prvoj industrijskoj revoluciji. Financiramo projekte za jačanje kapaciteta, a kontradiktorno je da Vlada očito nema kapaciteta za uspješno korištenje sredstava na raspolaganju. Jer nepovjerenje između nekih posredničkih tijela i korisnika usporava apsorpciju sredstava i vrijeme je da se tu nešto promijeni. Upravo u Fondu za oporavak i otpornost gdje Hrvatska ima 9,6 milijardi eura na raspolaganju, mi smo raspisali samo 2 natječaja. Samo 2 natječaja u godinu i pol dana. A sva sredstva, ako ih želimo povući, moramo ugovoriti u sljedeće 2 godine, a projekte realizirati do kraja 2026. Jer nažalost, jedino što je operativno u ovoj državi je naziv programa koji još nemamo, a ključan je za korištenje bespovratnih sredstava u ovom razdoblju.